Glava 46. Riječ gospodnja koja dođe Jeremiji proroku za narode. Za Egipćane, za vojsku faraona Nehaona, cara egipatskoga, koja bijaše na rijeci Eufratu, kod Harkamisa, i razbije Nabuhodonozor, car Babilonski, 4. godine Joakima, sina Jozijina, cara Judina. Pripravite štite i štitiće. I idite u boj. Prežite konje i pojašite konjici. Postavite se sa šljemovima, utrite koplja, oblačite se u oklope. Zašto ih vidim gdje se poplašiše, vraćaju se natrag, junaci njihovi polomiše se i bježe bez obzira. Strah je odsvuda, govori Gospod. Da ne uteče laki, niti se izbavi jaki. Da se na sjeveru, na brijegu rijeke Eufrata, spotaknu i padnu. Ko je to što se diže kao potok i vode mu se kolebaju kao rijeke? Egipat se diže kao potok i njegove se vode kolebaju kao rijeke. I veli, idem, pokriću zemlju i zatrču grad i one koji žive u njemu. Izlazite, konji, bjesnite, kola, i neka iziđu junaci, Etiopljani i Libijci koji nose štitove i Lidijci koji nose i natežu luk. Jer je ovaj dan Gospodu, Gospodu nad vojskama, dan osvete, da se osveti neprijateljima svojim. Mač će ih proždrijeti i nasiti će se i opiće se krvlju njihovom. Jer će biti žrtva Gospoda, Gospoda nad vojskama u zemlji sjevernoj na rijeci Eufratu. Izidi u Galat i uzmi balsama, djevojko kćeri egipatska, za ludu su ti mnogi ljekovi, nećeš se izliječiti. Narodi čuše sramotu tvoju i vike tvoje puna je zemlja, jer se spotiče junak o junaka, te obojica padaju. Riječ koju reče Gospod Jeremiji proroku o dolasku Nabuhodonozora, cara Babilonskoga, da potre zemlju egipatsku. Javite u Egiptu i oglasite u Magdalu, oglasite i u Nofu i u Tafnisu i recite, stani i pripravi se, jer mač proždrije što je oko tebe. Zašto se povaljaše junaci tvoji? Ne stoje, jer ih Gospod obara. Čini, te se mnogi spotiču i padaju jedan na drugoga i govore, ustani da se vratimo k narodu svojemu i na postojbinu svoju ispred mača nasilnikova. Viču ondje, faraon, car egipatski propade, prođe mu rok. Tako da sam ja živ, govori car, kojemu je ime Gospod nad vojskama, kao Tabor među gorama i kao Karmel na moru doći će. Spremi što ti treba da se seliš, stanovnice, kćeri egipatska, jer će Nof opustjeti i spalit će se da neće niko živjeti u njemu. Egipat je lijepa junica, ali pogibao ide sa sjevera. I najamnici su njegovi usret njega kao teoci ugojeni, ali se i oni obrnuše i pobjegoše, ne ostaše, jer dođe na njih dan nesreće njihove, vrijeme pohođenja njihova. Glas će njihov ići kao zmijinji, jer oni idu s vojskom i doći će sa sjekirama nanj kao oni koji sijeku drva. I oni će posjeći šumu njegovu, govori Gospod, ako joj i nema mjere, jer ih je više nego skakavaca i nema im broja. Posrami se kći egipatska, predana je u ruke narodu sjevernom. Govori Gospod nad vojskama, Bog Izraelov. Evo ja ću pohoditi ljudstvo u Noji i Faraona i Egipat i bogove njegove i careve njegove, Faraona i sve koji se uzdaju unj. I daću ih u ruke onima koji traže dušu njihovu, u ruke Nabuhodonozoru, caru Babilonskom i u ruke slugama njegovim. A poslije će biti naseljen kao prije, govori Gospod. A ti se ne boj, sluga moj Jakove, i ne plaši se Izraele, jer evo ja ću te izbaviti iz staljnje zemlje i sjeme tvoje i zemlje ropstva njegova, i Jakov će se vratiti i počivaće i bit će miran i nikoga neće plašiti. Ti se ne boj, slugo moj, Jakove, govori Gospod, jer sam ja s tobom, jer ću učiniti kraj svim narodima u koje te prognah, ali tebi neću učiniti kraja, nego ću te pokarati smjerom, a neću te ostaviti sasvim bez kara.